Hrvati u Srbiji višestoljetno su domicilno stanovništvo. Baštinici su bogate nematerijalne kulturne baštine. Svoje duhovno stvaralaštvo prenose s generacije na generaciju. Narod u jeziku živi ako ga čuva. Bački Hrvati čuvaju ikavicu kroz bunjevačke govore u Subotici i Somboru. Njeguju šokačke govore od Berega, Monoštora do Bača, Plavne, Bođana, Vajske i Sonte. Tradicija ima svoj živi izraz u brojnim običajima kroz godinu. Ophod kraljaca uoči sveta tri kralja održava se u Srijemu, samo u Rumi. Da Bog zdravlje, domu veselje i da mladom ljetu svega obilja. Vinogradarski običaj proslave svetog Vinka Vincencija tradicionalno se obilježava u Rumi 22. siječnja. Veliko prelo u Subotici pokladno je okupljanje bunjevačkih Hrvata. Golubinačke mačkare ili premundureni dani pokladni su običaj sa sloganom što je Rio za svijet, to su golubinci za Srijem. Pokladni običaj tute u Plavni ima lipe i male tute, gadne tute i sahranjivanje bege. Velika Subota, dan je za čuvanje Isusova groba u crkvama u Bačkoj i Srijemu. Polivači kod bunjevačkih Hrvata u Bačkoj na drugi dan Uskrsa vodom ili parfemom polivaju žene. Duhovski ophod kraljica kod bunjevačkih Hrvata u Subotici i Tavankutu i danas živi. Običaj priskakanja Ivanjske vatre održavaju bunjevački Hrvati na teritoriju grada Subotice, napose u Đurđinu i Tavankutu. Stoljetna dužijanca u Subotičkom i dužionica u Somborskom kraju okuplja bunjevačke Hrvate u Bačkoj u jedinstvenoj zahvali Bogu za uspješno obavljenu žetvu žita u brojnim kulturnim priredbama. Zvonjenje za pokojne iz obitelji na dan svih svetih u Sučinu jedinstven je običaj u Srbiji. Betlemaši prvi su božićni čestitari, tradicionalni običaj Hrvata u Srijemu. Tamburaši i tamburaške prakse Hrvata u Vojvodini važna su živa baština. Vojvođanski Hrvati vole bećarac. Kraljice Bodroga iz Monoštora izvode tradicijsko dvoglasno pjevanje, poznato kao pjevanje na bas. Bunjevačko momačko kolo ističe se svojom ljepotom i originalnošću, virtuoznošću i nadigravanjem muških plesača uz dostojanstvene plesačice i pratnju tamburaša. Tradicijska umijeća i danas nalaze vješte ruke. Prepoznatljivo je stvaralaštvo u tehnici slame kod bunjevačkih Hrvata u Bačkoj. Božićnjak je najsvečanija vrsta božićnih pletenih kolača, ukrašena figurama od tijesta, svete obitelji i drugih ukrasa. Vješte ruke izrađuju šling, bijeli vez. Umijeće izrade bunjevačkih i šokačkih papuča njeguje još samo nekoliko majstora papučoša.
Živa baština jamac je opstanka Hrvata u Srbiji.